njegovim saradnicima koji su danas došli ovdje da se na ovom prvom sastanku naših hadžija detaljno upoznamo sa najosnovnijim pripremama koje su nam neophodne za odlazak na hadž. Ove godine imamo rekordan broj hadžija sa našeg muftijstva. Lani smo imali negdje oko 200 hadžija, prethodnih godina još nešto manje, oko 150, 120, 130, kako kad. Svega jedne godine smo ranije imali nešto preko 200, a ove godine ukupno imamo oko 260 hadžija sa našeg muftijstva. I to je rekordan broj od svih ovih godina od osnutka muftijstva i odlaska hadža u organizaciji muftijstva islamske zajednice. Mi ulažemo sve napore, sve od sebe, da zbilja učinimo da našim hadžijama olakšamo sve što je u mogućnosti našoj da na najbolji mogući način obave hadž i da što veći broj hadžija obavi hadž. I mi smo dakle i ured za hadž, a i mi kao muftijstvo godinama imamo izuzetno dobru saradnju sa uredom i na našem području sve obaveze oko hadža odvijaju se u muftijstvu i sve pripreme hadžija sa našeg područja odvijaju se u muftijstvu i mi zaista ulažemo ogromne napore da našim hadžijama izađemo u susret, da im olakšamo što je više moguće. Broj hadžija svakako nije ograničen i mi se nadamo oko voda da će se ovaj broj povećavati. Kužno, a nekako drugačije. I vidište gdje je sve drugačije u Medini. U Medini su i ljudi drugačiji, trgovci su drugačiji. Kako sam se vratio vjer, ja sam imao nije da idem na hadž, to je bila velika moja želja. Većina u porodici mi obavili hadž. Znači otac, dva brata, jedna sestra, zetovi. Tako da onaj, jednostavno mogućnosti bile male, a želja velika. I onda je otac odlučio da me na osnovu mog dobročinstva prema njemu, jer sam najmlađi sin i on živi kod mene, i onda je on odlučio da me pošlje na hadž kao nagradu zato što mu izbetim, što ga služim, što ga pomažem. I onda smo se ja i žena potrudili da mi od svog truda i rada da nešto uz pomoć ostalih članova porodice da i ona iskoristi tu priliku jer je bio njen mehr da ide na hadž. Pa sam u tom smislu i radio i skupili smo sredstva tako da i ona ide na hadž. Kad sam bio mali, uvijek sam gledao slike svog oca kad je išao na hadž i bio sam stvarno ponosan da mogu biti u jednoj porodici kojoj se poštuje islam i u kojoj se, znači, drži do vjere i kojoj se poštuje hadž. I tako vrlo mlad sam odlučio još u 19. godini otići na hadž i bio mi je otac, ja mislim, najveći primjer. Svakako preporučio svima koji su u stanju, koji su mlađi, da obave hadž, jer to je jedna islamska dužnost koju posebno u mlađim godinama je lakše obaviti nego u starijim. I mislim da je to nešto posebno za bilo koga i za bilo koju mladu muslimana sad u ovome vremenu, što je malo teže obaviti hadž. Znači, to je velika odgovornost i velika odgovornost imam i nakon hadža prema svojoj zajednici, prema svom društvu.